Veliki Grđe vas, moj dragi dom. Na pola puta između Bjelovara i Daruvara smjestio se Veliki Grđevac. Na izgled tipično veće bilogorsko mjesto u kojem kao osnovna grana privređivanja dominira poljoprivreda, a krajolik uljepšavaju velike šumske površine. Ipak, ono po čemu je Veliki Grđevac prepoznatljiv između svih mjesta Lijepe naše je omiljeni dječji romanopisac Mato Lovrak. Najčitaniji dječji romani Družba Pere Kvržice i Vlak u snijegu dijelo su ovog pisca, koje rado čitaju svi naraštaji. Budući da je ovdje Mato Lovrak rođen i odrastao, po njemu je nazvana i osnovna škola u Velikom Grđevcu. Dakle, Mato Lovrak je u našoj školi koja ima ime po njemu, dakle osnovna škola Mate Lovraka, Veliki Grđevac. Ona je uvelike vezana uz njega, dakle osim što se on rodio u našem mjestu, također je i išao u školu i radio kao učitelj. Dakle, velika je povezanost naše škole s Matom Lovrakom. S tim ciljem da mi i dalje se sjećamo Mate Lovraka kao pisca, kao našeg mještanina, organiziraju se svake godine Lovrakovi dani kulture. Ove godine su već 28. Lovrakovi dani kulture, dakle već jedna velika tradicija, jedno veliko poštovanje i veliki trud oko imena Mate Lovraka i oko spomena na njega. U spomenutu manifestaciju Lovrakovih dana kulture rođena je ideja o još jednom trajnom obilježju lika i djela Mate Lovraka, te je na mjestu Lovrakove inspiracije za najbolje dječje romane niknuo centar Mato Lovrak. Na potoku Grđevica podignuta je brana. Na mjestu starog mlina rekonstruirana je ambijentalna građevina mlina s mlinskim kolom, a uz mlin oživotvorena je kompletna Družba Pere Kvržice u obliku drvenih skulptura. Na pružni kolosijek postavljena je lokomotiva parnjača iz 1917. godine s tri vagona, kao uprizorenje Lovrakovog romana Vlak u snijegu. Također je obnovljena stara mlinareva kuća, uz koju je izgrađena nadstrešnica, a sve zajedno je u funkciji školsko-edukativnog turizma. Unutar kompleksa Centar Mato Lovrak moguće je prošetati i upoznati floru i faunu ovog kraja, šetajući stazom prijatelja prirode. Pozornost posjetitelja, kojih je svakim danom sve više, privući će svojim oblikom i razvedenošću sportski ribnjak. Najviše posjeta Velikom Grđevcu ide preko agencija koje se uglavnom najavljuju sa određenom grupom ili razredom učenika osnovnih škola. Posjet zapravo je na taj način organiziran da najprije posjete spomen sobu Mato Lovraka u školi, u osnovnoj školi Mato Lovraka. Nakon toga, znači, oni dolaze u ovaj prostor Lovrakovog centra, gdje naše voditeljice, animatorice, kojih imamo nekoliko, ih vodaju kroz ovu priču, znači Vlaka u snijegu i vodenice Družbe Pere Kvržice. Ako vremena ima više i ako su zainteresirani, isto tako mogu obići stazu prijatelja prirode, koja je u dužini od 2,5 km, gdje mogu isto tako upoznati preko 100 biljnih vrsta koje su označeni hrvatskim i latinskim nazivima. Isto tako mogu vidjeti i upoznati slike, natpise životinja koje se nalaze u tom prostoru. To je taj prostor jako zanimljiv zato što na tih 2,5 km ulaze zapravo u 4 vrste šuma, od Crnogorice, Bjelogorice, a i puno, znači, ovih biljnih vrsta raznog cvijeća i trava, raslinja koje tu rastu. Imamo i, evo, dosta mlade stanovnike kao što su dabrovi. Nakon toga učenici se zadržavaju na ovom prostoru ljetne učionice. Tu mogu slobodno se baviti raznim aktivnostima kao što je neka zakuska, mogu tu crtati, pisati. Ako je loše vrijeme u mlinarevoj kući, koja je isto sastavni dio ove priče, mogu isto tako se družiti. Mi im tu nudimo i prikazivanje filmova,
Mate Lovraka, a najnovija ponuda će biti i prevoz našim Lovrak ekspresom, znači vlakom koji će ih voziti zapravo po prirodi ovog našeg lijepog mjesta i vodit će ih i na određene lokacije malih obiteljskih gospodarstava koje će njima biti zanimljivo da upoznaju i neke stvari koje se odvijaju kod nas na selu i gdje se proizvodi mlijeko, lješnjaci, med, vino i ostale stvari. Po dolasku organizirane grupe, uglavnom učenika, prvi kontakt s Matom Lovrakom im je pri dolasku pred osnovnu školu, gdje ih očekuju voditeljice, a potom i ravnateljica. U našoj školi se također nalazi spomen soba Mate Lovraku. U njoj se može vidjeti različitih stvari, privatnih stvari Mate Lovraka, nekakve naslovnice njegovih prvih romana. Dakle, nešto što baš ne znaju svi o Mati Lovraku, a može se saznati u ovoj našoj spomen sobi Mate Lovraka. Spomen sobu posjećuje puno učenika, dakle u sklopu jednog takvog zajedničkog izleta, Lovrakov centar, dolaze u našu spomen sobu i saznaju mnoge zanimljivosti o Mati Lovraku. Radi što sadržajnijeg boravka posjetitelja u Velikom Grđevcu, te boljeg upravljanja, centar Mato Lovrak bit će povezan s dosadašnjim sportsko-rekreacijskim centrom Kukavica, koji će učiniti boravak posjetitelja sadržajnijim, kvalitetnijim i zabavnijim. Rekonstrukcijom i dogradnjom postojećih, ali već dugi niz godina nefunkcionalnih bazena, u ljetnim mjesecima produžit će se i učiniti ugodnijim boravak posjetitelja u Velikom Grđevcu. Stoga posjetite Veliki Grđevac i centar Mato Lovrak. Upoznajte Lovrakove junake u autentičnom okruženju, te se barem na trenutak vratite u djetinjstvo.